pošto se na ovom lokalitetu sakupi veliki broj lovaca iz svih lovačkih društava, potrebno je pripremiti veći teren za parkiranje vozila, za broj koji će se odazvati sutrašnjem cilju, tako da su današnje aktivnosti preusmjerene na čišćenju puta, pristupnog puta i naravno odlaznog puta, da bi prisutni bezbjedno svoja vozila ostavili i tako. Dobro, evo kažete nam, dakle, koliko je bilo učesnika, evo kako je tekla akcija? Boga mi, iznenadili smo se, danas je preko 50 volontera iz svih lovačkih sekcija, lovačkog društva Svatovac Lukavac, odazvali se i evo vidjeli ste, za kratko vrijeme smo uspjeli sve pripremiti, postaviti tende za 200 ljudi, najmanje 200 lovaca i ostale pripreme, one sitnije, to ćemo u hodu dorađivati, tako. Dobro, evo, još nešto pored ove organizacije, šta ćete raditi danas? Pa danas ćemo posle završenog posla družiti se, malo izmijeniti mišljenja, iskustva i pripremiti se za sutrašnji događaj gdje moramo dočekati minimalno 500 ljudi. Očekujemo i više, pošto je prošle godine nam bilo preko 500 posjetilaca, tako da ćemo danas se malo družiti, malo uz ručak, normalno lovački. Evo, kao član lovačkog društva i kao mještanin, danas ste se odazvali ovoj akciji čišćenja. Jeste, danas smo tu kao domaćini i kao učesnici u organizaciji te sutrašnje manifestacije, gdje očekujemo veliku posjećenost, oko 400 do 500 ljudi. Drago mi je da vidim ovako veliki broj mladih ljudi koji su odazvali ovoj akciji. Stvarno mi je drago, ja mislim da ćemo nastojati da podržimo svaku sljedeću akciju ovakvog tipa. Naravno, evo, danas ste očistili koji lokalitet? Danas smo na Ratišu. Čistili smo lokalitet oko lovačke kuće, neki radijus oko 500 metara.